Dobro, loše, tko zna. Ajahn Brahm. Jednom davno, jedan je kralj loveći posjekao prst. Pozvao je liječnika koji ga je uvijek pratio u lovu i on mu je previo ranu. Hoće li biti sve u redu? Pitao je kralj. Dobro, loše, tko zna, odgovorio je liječnik, a lov se nastavio. Kada su se vratili u dvorac, rana se inficirala. I kralj je ponovo pozvao liječnika. Liječnik je očistio ranu, oprezno nanio ljekovitu mast i zatim previo prst. Jeste li sigurni da će biti sve u redu? Pitao je kralj, sad već zabrinuto. Dobro, loše, tko zna? Liječnik je ponovo odgovorio, a kralj se zabrinuo. Kraljeva zabrinutost pokazala se opravdanom, jer se nakon nekoliko dana prst toliko zagnojio da ga je liječnik morao amputirati. Kralj je bio strašno bijesan na svog nesposobnog liječnika, te ga je osobno otpravio u tamnicu i bacio u čeliju. Pa, a dragi doktore, kako vam se sviđa biti u zatvoru? Kralju moj, biti u zatvoru? Dobro, loše. Tko zna, odgovorio je liječnik slegnuvši ramenima. Vi ste ludi koliko ste nesposobni, ustvrdio je kralj i otišao. Nekoliko tjedana kasnije, kada se rana zacijelila, kralj je ponovo otišao u lov. Dok je bio u potjeri za životinjom, odvojio se od ostatka skupine i izgubio u šumi. Dok je lutao šumom, zarobili su ga urođenici. Bio je njihov sveti dan, a oni su pronašli žrtvu koju bi mogli prinijeti svome bogu šume. Vezali su kralja za veliko stablo, a svećenik je počeo pjevušiti nekakav napjev i plesati, dok su šumski ljudi oštrili žrtveni nož. Svećenik je uzeo oštricu i upravo kada je bio spreman prerezat kralje, vrat je povikao. Stanite! Ovaj čovjek ima samo 9 prstiju. Nije dovoljno savršen da ga žrtvujemo našem Bogu. Oslobodite ga. Nakon nekoliko dana kralj je našao put do svoga dvorca i odmah otišao u tamnicu kako bi se zahvalio mudrom liječniku. Mislio sam da ste budala sa onim svojim dobro loše, tko zna, besmislicama. Sada znam da ste bili u pravu. Dobro je da sam izgubio prst. To mi je spasilo život. Ali nije lijepo od mene što sam vas zatočio. Žao mi je. Ma kako to mislite, kralju moj? Da me niste bacili u tamnicu, ja bih bio s vama u tom lovu, tako da bih i ja bio zarobljen, a ja imam sve prste. Čiča miča, gotova je priča. Miš u lonac, na kraju je konac.